Kanadsko iz Raško, 24 godine, čelopek od obrazovanja, posljednje ekonomski fakultet, poslovna, smjer poslovna ekonomija. Nisam nigdje radio, tražim posao, nezaposlen. Poslovi koje ja znam da radim su poslovi vezani za struku. Posao gdje bi ja volio da radim je posao struke. Vrijedan, komunikativan, odgovoran. Radan. Imam hobi, sviram, kletu, vježbam. Od stranih jezika, početni engleski znam. Moj životni moto je nikad se ne predaju, ne odustaju.